Krenimo dakle redom, 15 finalistica ponovno će izaći i predstaviti se ovdje u studiju. Prva je Iva Fiolić. Iva dolazi iz Zagreba, bavi se ritmičkom gimnastikom i show danceom. A ono što će djevojke nositi su kupaći kostimi MTČ, te naočale Gianfranco Ferré i Vivienne Westwood, kao i cipele Kroll. Hvala Ivi. Djevojka pod rednim brojem 2 je Ivona Lučić iz Zaprešića. Ivona nam je mažoretkinja. Vjerujem također i nerijetko na nogometnim utakmicama. Za šminku djevojaka pobrinuo se kozmetički salon Dora, a za frizure natjecateljica frizerski saloni Ana, Toni i Tea. Evo nam i Ane Dragun iz Splita. Ana se bavi gimnastikom. Okupana suncem, Ana. Djevojka pod rednim brojem 4 je Alena Šimić iz Zagreba. Alena se bavi sportskom gimnastikom. Valja spomenuti kako su pokrovitelji izbora Miss Sporta Sliv oprema i Zagrebački sportski savez. A vlasnici licence Tamara Roglić, vlasnica modne agencije Taroli, Damir Mrvec, novinar Večernjeg lista. A mi upravo gledamo Mateju Ivanković iz Zagreba, favorit našeg gospodina Ivankovića. Mateja se bavi show danceom i baletom. A evo nam i Danijele Vuković, također iz Metropole. Danijela je odabrala jazz dance. Kupaći kostimi MTČ doista zamamno izgledaju na našim finalisticama. Evo nam i djevojke pod rednim brojem 7. Njezino ime jest Doris Delić, dolazi iz Splita i bavi se sportskom gimnastikom. Hvala Doris. A iz Križevaca nam stiže Jelena Kajfeš. Jelena trenira rukomet. Djevojke osim kupačih kostima MTČ nose naočale Gianfranco Ferré i Vivienne Westwood, te cipele Kroll. A djevojka pod rednim brojem 9 je Vanessa Požužanec iz našeg glavnog grada. Vanessa trenira taekwondo. Na očigled krka Vanessa, ali vjerujemo da je situacija bitno drugačija na sportskim borilištima. Iz Zaprešića nam pak stiže Manuela Pasarić, koja također trenira taekwondo, očito vrlo popularan među ženama. Manuela iz susjednog Zaprešića. A stiže nam i Tena Žepec iz Zagreba. Tena se bavi sportskim plesom. Da samo čujete ove komentare iz publike. Hvala Teni. Djevojka pod rednim brojem 12 upravo će nam se predstaviti. Njezino ime je Sandra Vugrinec. Dolazi iz Zagreba, a bavi se preponskim jahanjem. Vjerojatno ovo nije outfit za jahanje, ali jest za vruće ljetne mjesece na ponekoj plaži, možda jahanje na pijesku. Djevojka pod rednim brojem 13 je Mateja Rajković, dolazi iz Zagreba i trenira odbojku. Naša vrijedna odbojkašica Mateja. Pretposljednja djevojka stiže nam iz Čakovca. Njezino ime je Aleksandra Makarova. Aleksandra se bavi ritmičkom gimnastikom u kombinaciji s atletikom.
Festivala Aleksandrije. Stigli smo do posljednje 15. finalistice. Dolazi nam iz Zagreba, a njezino ime je Sandra Bošnjak. A Sandra pak trenira rukomet.